Smo dobili informaciju da ovdje bolnica u Petrovoj zapravo nije sigurna i da je trebalo evakuirati. Evo, to se dogodilo odmah nakon prvoga jakoga potresa. Sve rodilje sa djecom i dežurno medicinsko osoblje ovdje je u dvorištu. Došli su naravno očevi obitelji i preuzeli su djecu i majke. Ono što je najvažnije da je izvan prostora bolnice osposobljen jedna prostorija, kako su oni rekli, jedna kućica u kojoj će se odvijati zapravo oni porodi koji su neizbježni da se sada dogode, a kako smo saznali, poroda ima i u automobilima. Dakle, evakuacija rodilja će trajati još. One koji ne mogu ići svojim kućama i domovima zbog oštećenja bit će upućene u druge bolnice, najvjerojatnije u Dubravu. Evo, ovdje smo sreli i europskog zastupnika HDZ-a, gospodina Resslera, koji je došao po svoju obitelj. On je dobio dijete u petak. Rekao je, s obzirom na oštećenje njegovog stana u samom središtu grada, da će vjerojatno s obitelji i sa djetetom ili u Slavoniju ili Dalmaciju. Civilna zaštita, naravno, i policija ovdje je stigla. Tu su i svo raspoloživo medicinsko osoblje i vozila, kako bi u što kraćem roku se pružila pomoć u evakuaciji, dakle, rodilja i djece ovdje u Petrovoj bolnici. Za sada nemamo informacija kakva su oštećenja, ali znamo da je kompletna bolnica evakuirana i napuštena, jer obzirom na ovo jutrošnje stanje ne može niko sa sigurnošću reći bi li zgrada u Petrovoj izdržala možda još jači potres. Ono još što mogu reći, putem do Petrove bolnice ima oštećenja i na Kvaternikovu trgu, kao što znate, i dalje brojni građani su na ulicama u strahu, još se ne vraćaju u svoje domove. Bio je to Petar Vlahović ispred bolnice u Petrovoj. Gost emisije Nedjeljom u 2, ministar zdravstva Vili Beroš. Kako će zdravstveni sustav reagirati kada se poveća broj oboljelih od koronavirusa? Kome se građani mogu obratiti za pomoć? Nedjeljom u 2, na prvom.